Assalamu alaikum i dobro večer. Ja sada stajajući tamo ispred i gledajući i slušajući sastav ovog tima, znači nemam uopšte dilemu da li ćete da pobjedite. Znajući ko je na čelu ovog tima, možda vi to ne znate, u vrijeme kad je najveća haranga bila od strane Srbije da unište bosanski put, bosanskog ratnika, pripadnika armije Bosne i Hercegovine, to jest mene, jedini čovjek u tom kolapsu koji se snašao, pravni put kako da iznađe da završi tu pravnu nesuglasicu, bio je upravo vaš budući gradonačelnik. Ovom prilikom se zahvaljujem. Mislim da njegov rad dosadašnji i u budućnosti sigurno će biti opravdan i sigurno će to da on časno i pošteno odradi i da odgovori svim poslovnim zadacima. Kažem, žao mi je što nemamo da kloniramo još jedno 5-6 ovakvih, država bi nam cvjetala. Ja vam želim mnogo uspjeha i ako Bog da pobjedimo. Hvala vam.